Poštovani gledatelji, dobrovečer. Vi pratite novo izdanje sportskog magazina Sprint. I danas imamo nagradnu igru za gledatelje u kojoj možete osvojiti dres malonogometnog kluba Seljak iz Livna. U nagradnoj igri možete sudjelovati pozivom na broj telefona 036-830-191 i točnim odgovorom na sljedeće pitanje. Koje mjesto su osvojili juniori malonogometnog kluba Seljak u Premier ligi Bosne i Hercegovine? Je li pod A to prvo mjesto, pod B drugo ili pod C treće mjesto? U nogometnoj Premier ligi ekipa Borca je na korak do osvajanja naslova prvaka. Zrinski i Široki Brijeg bore se za mjesto u Europi, a zanimljiva je i borba za ostanak u Premier ligi. U rubrici Info donosimo vam pregled rezultata u nogometnoj Premier ligi, Prvoj ligi Federacije te Premier ligi za rukometaša. U 31. kolu Premier lige nogometaši Zrinskog pobijedili su Krupu s 3-1 i tako se bodovno poravnali sa Širokim Brijegom, koji u Tuzli odigrao 1-1 sa Slobodom. Pa bilo nam je iznimno važno pobijediti utakmicu vizavi svega što se izdogađalo zadnja 4 kola. Rekao sam prije utakmice da me toliko dojam i ne zanima. Mislim da ćemo imati uvod odličan. Malo sam bio zastao kad smo promašili penal, jer smatram da smo dobro ušli u utakmicu, da smo tih 15-20 minuta mogli otići na 1-2 razlike. Poveli smo, imali 2-0 i onda smo počeli raditi nekakve neforsirane greške gdje smo dali zraka ekipi Krupe koja uopće ne igra loše. Dapače, igra dobro ovo proljeće i naravno zakomplicirali smo stvari, malo smo ih oživili. Hajde, malo smo se presložili u poluvremenu, ubacili smo još jednog veznog igrača jer smo vidio da gubimo tu nekakvu bitku sa drugim loptama, da su više oni imali nekakvu kontrolu. I trebao nam je treći gol, jako mi je drago da je Bašić postigao gol, njegov prvenac je igrao dobro, dobio nekakav udarac pa je morao izaći, ali sve u svemu imali smo još prilika, mogli smo uvjerljivije slaviti, ali kažem, zadovoljan sam s 3 boda i nastavak puta i nade prema Europi. Ja malo više u tom razpratu, da je dva kola do kraja, Široki remi u Tuzlijska, sad situacija, kako se dajete na zadnja dva kola? Pogledamo da moramo pobijediti. Znači, mi nemamo pravo, ajmo reći, na kiks. Nećemo gledati druge, ama da moramo gledati druge. Znači, sad je stvarno moramo gledati. Doveli smo se u takvu situaciju gdje smo imali mi par situacija priješnjih gdje smo mogli osigurati se bodovno, ali nismo. I sad moramo ovaj tjedan odmoriti se prvo dva dana i onda bilo je jako, jako velika energetska i mentalna potrošnja što se tiče utakmica Veleža i Borca. Nije lako se vratiti nakon toga, ali evo, dečki su još jednom pokazali da daju sve od sebe u datom trenutku i pripreme za želju i napravi sve da se pobjedi ta utakmica. Situacija gore što se tiče borbe za naslov prvaka, čini se da je završena, vaš komentar? Pa ja, evo, vi sa mene pitate, ja stvarno ne znam nijedan rezultat. To je jako zanimljivo, nisam ni gledao ništa. Ne znam šta se dogodilo. Borac je pobjedio, jel? Borac je pobjedio sa Revolucijom. Pa eto, Borac je, ajmo reći, ovo proljeće odigrao dobro. Dalje neću ništa komentirati, ali možemo reći da su ljudi zasluženo stigli i predstavili Sarajevo i vjerovatno će biti prvaci. Kolegi, pošaljem to vam pitanje. Trener, spominjao ste sad ovaj psihološki trenutak. Koliko će ova pobjeda zaštiti? Pa znači će puno, svaka pobjeda ti bilda samopouzdanja, mada ja mislim da mi nismo imali problema s nekim samopouzdanjem po govoru tijela igrača i s obzirom na događanja na terenu ovim prijašnjim utakmicama. Mi jednostavno smo u polju igrali dobro, ne mogu ja tu ništa zamjeriti. Naravno da imaš reakcije kad primaš golove, nekakve koje smo mi primali su kardinalne greške, realno, to smo analizirali, ali puno smo više stvorili situacija i više smo patili u toj nekakvoj realizaciji nego u stvaranju prilika. Ali dobro, ja se nadam, ja sam optimista i nadam se da će nam se vratiti negdje. Moram tako gledati, moram biti pozitivan jer na kraju krajeva tebe igrači gledaju. Ako nemaš ti dobru energiju, ako nisi pozitivac, onda si osuđen na neuspjeh. Borac je u derbiju kola s 2-1 slavio na gostovanju kod željezničara. U ostalim utakmicama postignuti su sljedeći rezultati. Mladost Sarajevo 0-0, Tuzla City Velež 1-1 i Radnik Olimpik 1-0. Na prvom mjestu je Borac sa 63 boda, drugo je Sarajevo sa 59. Velež na trećem mjestu ima 55. Zrinski na četvrtom i Široki na petom mjestu osvojili su po 53 boda. Na dnu ljestvice su tri ekipe sa po 20
35 bodova. To su Radnik, Krupa i Olimpik. U sljedećem kolu sastaju se Zrinski Željezničar, Široki Brijeg Mladost, Velež Sloboda, Sarajevo Radnik, Krupa Olimpik i Borac Tuzla City. U 26. kolu prve lige federacije postignuti su sljedeći rezultati. Orašje Posušje 1-1, Bratstvo Čapljina 2-1, Gošk Slaven 6-1, Zvijezda Radnik 0-0, Jedinstvo Igman 2-1, Budućnost Rudar 1-3, Tošk Travnik 1-0 i Goražde Visim Bau 2-2. Na prvom mjestu je Posušje sa 57 bodova, drugi je Tošk sa 10 bodova manje. Gošk je na 8. mjestu sa 36 bodova. Čapljina je na pretposljednjem 15. mjestu sa 26 bodova, posljednji Slaven osvojio je samo 7 bodova. Iduće kolo igra se u srijedu 19. svibnja, sastaju se Posušje Jedinstvo, Goražde Gošk, Čapljina Budućnost, Rudar Kakanj Tošk, Visim Bau Orašje, Travnik Slaven, Radnik Bratstvo i Igman Zvijezda. U rukometnoj premijere ligi nastavljena neizvjesna borba za naslov prvaka. Izviđač u oči posljednjeg kola ima bod više od Borca. Ljubušaci su u subotu na domaćem parketu svladali Slobodu s 30-23, dok je Borac bio bolji od Konjuha s 33-26. Evo i ostalih rezultata. Sloga Uskoplje, Sloga Doboj 26-24, Leotar Iskra 27-24, Lokomotiva Brčko Krivaja 31-40, Magla je Bosna Visoko 25-34, Gračanica Vogošća 32-30 i Derventa Slavija 10-0. Izviđač na prvom mjestu ima 49 bodova, Borac na drugom 48. Na posljednjem 16. mjestu je Derventa sa 4 boda. U posljednjem 30. kolu sastaju se Krivaja Izviđač, Sloga Doboj Borac, Sloboda Sloga Gornji Vakuf Uskoplje, Slavija Maglaj, Iskra Lokomotiva Brčko, Konjuh Gračanica, Vogošća Derventa i Bosna Visoko Leotar. Ponovno smo u studiju televizije Herceg Bosne. Podsjetnik kako i dalje možete sudjelovati u nagradnoj igri i tako osvojiti dres malonogometnog kluba Seljak iz Livna. Nagradno pitanje glasi: koje mjesto su osvojili juniori malonogometnog kluba Seljak u Premier ligi Bosne i Hercegovine? Pod A prvo, pod B drugo ili pod C treće? Izviđač i Borac bore se za titulu prvaka kod rukometaša, a u nedjelju smo dobili rukometne prvakinje Bosne i Hercegovine. To su rukometašice Borca koje su prekinule dominaciju ekipe Gruda. Rukometašice Borca nove su prvakinje Bosne i Hercegovine. Banja Lučanke su posljednje kolu s 38-18 u Mostaru pobjedile ekipu Katarine. Ja koristim priliku da čestitam svim našim djevojkama. Zaista ovih 9,5 mjeseci su bili zaista bili su jako dugi, skopčani sa virusima i sa svim ovim problemima koje smo imali, ne samo mi nego i sve ostale ekipe, tako da kažem, izdržale su djevojačko momački ovu sezonu. Mislim da smo na kraju zasluženo postali prvaci Bosne i Hercegovine. Jeste šampionski. Šalim se, nam stvarno prestrice smo, prezadovoljni smo, utakmica. Pa došli smo da pobjedimo, sve osim pobjede bi bilo stvarno nestvarno. Ekipa Borca je zasluženo na prvom mjestu. Kvaliteta je bila očito od prve minute do zadnje. Jel? Kroz te golove, kroz kvalitetu te ekipe stvarno. Jedino što mogu reći da im čestitam od srca na prvom mjestu, zasluženo su osvojili ligu. Može li kratak komentar na sezonu? Vaš cilj je bio ostanak u ligi, u tome ste i uspjeli. Da. Cilj je bio da ostanemo. Uspjeli smo na svu ovu pandemiju, na ozljede koje smo imali na leđima. Uspjeli smo iskuprcati tih par bodova i ostali smo u Premier ligi. Trener Borca Rade Unčani istaknuo je da nakon nekoliko godina dominacije Gruda, ove godine je liga bila potpuno izjednačena. Dugo niza godina dominacije ekipe Gruda pokazalo uz nas da je tu zaista ekipa Hadžića koja je na bod ostala iza nas. Zatim lider ovoga jesenjeg dijela prvenstva Krivaja koja je odigrala odlično, on su u proljetnom dijelu, otišla im je jedna od ključnih igračica
Dautović prešla je u miru iz Prijedora, tako da je malo Krivaja pokliknula u proljetnom dijelu, ali kažem, pa onda je tu i ekipa Mire i ekipa Jedinstva, znači bilo je vrlo, vrlo interesantno prvenstvo i kažem, mi smo za neki korak bili ispred. Rukometašice Borca predstavljat će Bosnu i Hercegovinu u EHF kupu, gdje se nadaju ponoviti uspjeh Gruda. Da ćemo se prijaviti, sad da li ćemo proći jedno ili dva kola, ja bi zaista bio presretan kad bi uspjeli da ponovimo rezultat koji su Grude napravili u ovoj prethodnoj takmičarskoj sezoni, gdje su proljeće dočekali u Europi, zaista je po meni to jedan fantastičan uspjeh. I na kraju mislim da djevojke će imati motiva i za Europu, pogotovo što evo, poslije 10 i više godina počela je da živi i ženska reprezentacija i sad imaju i kvalifikacije, tako da i to će biti jedan od velikih motiva za sve djevojke, ne samo iz Borca, nego za sve djevojke u Bosni i Hercegovini, da se nametnu selektoru i da steknu jednu afirmaciju i mimo Bosne i Hercegovine. Sljedećeg vikenda Banja Luka će biti domaćin završnice kupa, u kojoj se sastaju Grude Borac te Izviđač Krivaja. Vrijeme je da predstavim mog večerašnjeg gosta, to je Mario Šandrg, trener juniorske ekipe malog nogometnog kluba Seljak. Mario, dobrodošao u studiju Radio Televizije Herce Bosne. Hvala vam na pozivu i pozdrav, lijep pozdrav vama i svim gledateljima emisije Sprint. Mario, osvojio si sa juniorima malog nogometnog kluba Seljak prvenstvo Bosne i Hercegovine, prvu jedinstvenu Premier ligu. Evo, kakav je tvoj osvrt na to natjecanje? Pa evo, prije svega bih rekao da je to jedan veliki rezultat, s obzirom da dolazimo iz jednog malog grada poput Livna. Tijekom cijelog turnira, dva turnira koja smo odigrali u Mostaru i Gornjem Vakufu, bili smo uvjerljivo prvo plasirani, osvojili smo 22 boda od moguća 24, bili smo jedina neporažena ekipa u državi. Onda smo otišli na završnicu u Sarajevo i tu smo potvrdili svoju kvalitetu. U finalu je poražena ekipa Kaskade s 3:0. Tako je, u finalu smo pobijedili s 3:0. Rezultatski dijelo je vrlo lako, no poluvrijeme je bilo 0:0. Iako smo bili kvalitetniji, ekipa Kaskade se dobro branila, no na kraju ipak presudila naša kvaliteta i zasluženo smo postali prvaci države. Kako biste ocijenili samo natjecanje, odnosno prvo izdanje ove juniorske Premier lige Bosne i Hercegovine, igrano je kroz određene skupine, nije bilo onoga sustava natjecanja kojeg smo naučili gledati kada su u pitanju seniori. Kako je to sve proteklo? Pa evo, prije svega, mislim da je pozitivna stvar što je se pokrenula ova omladinska liga. Bez toga nema razvoja niti reprezentacije kvalitetne, niti razvoja mladih igrača u futsalu. Stoga to je pozitivno. Naravno, mislim da je može to i puno bolje. Naprimjer, igrati 4 utakmice u jednom danu. Nema baš nekog smisla, da? Naravno, nema smisla. Mislim da je to bilo previše fizički zahtjevno za igrače i za sve ostale organizatore. Tako da, mislim i nadam se da će to u budućnosti biti kvalitetnije organizirano. Mada moram pohvaliti završnicu koja je stvarno održana u Sarajevu, u hotelu Hills. Bili su uvjeti stvarno vrhunski i fantastični. Tako da ipak ima i pozitivnih stvari. Ima li možda nekih naznaka iduće sezone će biti prava liga kada su pitanje junior? Ove godine je također trebalo biti po modelu seniora zbog koronavirusa i situacije epidemiološke. Gledalo je se neko rješenje da se to nekako odradi na najšto bezbolniji način, tako da kažem. Tako da evo, vjerujem, nadam se da ćemo sljedeće godine gledati jedinstvenu ligu, odnosno da ćemo gledati po modelu od seniora. Obično treneri ne vole izdvajati neke pojedince, no možemo izdvojiti ipak one igrače koji su najzaslužniji. Zašto je MNK Seljak prvak juniorske Premier lige? Pa evo, to je uvijek teško pitanje za trenere. Prije svega, pogotovo kod naše ekipe gdje je baš momčadski duh možda i nekako presudio i naš najjači forte, tako da kažem. Ali evo, moram izdvojiti kapetana Josipa Vidovića koji je po mene najbolji igrač u toj kategoriji, znači juniorskoj. Mateo Poljarić je da momak koji može biti primjer svima svojim radom i zalaganjem kako se može napredovati. Dojučer je bio vratar. Sada je igrač, da. Vratar na velikom nogometu. Kroz 2-3 godine uspio postao reprezentativac futsal, znači da se sve može svojim radom. Ivan Čolak, jedan super talentirani momak. Matej Krezo, 15 godina. Sin od Ive Kreze koji neobično posjeća na oca, igra i lijevom nogom, zanimljivo. Tako je. Znači, možemo reći da je kopija oca. Sa samo 15 godina je nastupao na ovim našim turnirima za našu momčad i bio jedan od najboljih, što je stvarno za svaku pohvalu. Zvojio bih vratara Luku Banovića i Slavka Kasala koji je isto jedan super talentiran
treće. Nažalost, seniorska ekipa malo nogometnog kluba Seljak nije uspjela izboriti ostanak u društvu najboljih u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Kako ste doživjeli vi u klubu taj, možemo reći, slobodno neuspjeh? Tako je, naravno, to je veliki neuspjeh i kao što ste rekli, nažalost, mislim da je Seljak jedan klub s velikom tradicijom. Posljednji prvak Jugoslavije, možemo i to reći. Tako je. Prvak, prije toga je godinu dana bio drugoplasiran, znači vice prvak. To je drugi najstariji klub u cijeloj državi. Možemo reći da smo jedan stvarno vrhunski malonogometni klub i prava je šteta što smo napustili Premier Ligaško društvo jer tu sigurno pripada. Uz vas i ekipa Zrinjskog napustila je Premier Ligu. Zanimljivo da ste u pretposljednjem kolu vi i Zrinjski odigrali 2-2 i s tim rezultatom izbacili ste jedne i druge. Da, evo, ta utakmica je nama bila nekako utakmica sezone, spremali smo se za nju, no s obzirom da kad uzmemo u obzir da smo mi u prvom dijelu sezone imali samo 4 boda, pravo je čudo da smo bili u situaciji da ovisimo sami o sebi. Protiv Zrinjskog smo odigrali neodlučeno, imali smo tu dosta nekih problema i s ozljedama. Bilo je tu puno pehova, puno ozljeda u toj utakmici. Tako je, nama je se povrijedio jedan od najboljih igrača, Kristijan Pantić, zatim i Ante Semren, koji je ovdje jako dobro poznato lice u Mostaru, s obzirom na nastupe na Mostarskom božićnom turniru, gdje je osvajao i titulu najboljih igrača. Dres Zrinjskog velikog nogometa. Tako je, to je također jedan stvarno vrhunski čovjek, igrač. Evo njega moram stvarno pohvaliti, to je moj kolega koji skupa sa mnom Vodio juniorsku ekipu. Mogu reći ima i najviše zasluge za ovaj uspjeh, s obzirom da on duže vremena s ekipom. I evo, ovim putem bih ga volio i pozdraviti i zahvaliti se na svemu. Spomenuli ste taj prvi dio sezone u kojem je ekipa malonogometnog kluba Seljak osvojila samo 4 boda. Je li to možda na kraju bio i ključ kada je u pitanju borba za ostanak? Pa tako je, tako je. Stvarno je teško se vratiti u situaciji kada imate samo 4 boda. Stvarno mislim da je prvi dio sezone bio za zabora, toga smo bili svjesni. Na polusezonu su dovedeni neki kvalitetni igrači poput Kristijana Pantića koji je fudbaler reprezentativac Bosne i Hercegovine. Nažalost, na kraju nismo uspjeli. Bili smo blizu, pobjeđivali smo neke utakmice. No evo, na kraju, nažalost, smo ispali iz Premijera. Evo, kako biste inače ocijenili samu kvalitetu kada je u pitanju Premijer Liga Bosne i Hercegovine, organizacija, nadjecanja, infrastruktura? Ove godine Mostar Stari Grad nekako zasluženo dostigao do titule. Da, kao što ste rekli, mislim da je, nema nikakve dvojbe da je Stari Grad zasluženo osvojio naslov prvaka države. Bili su uvjerljivo najbolji od prvoga kola. Što možda nije ni za neko iznenađenje, jer gledajte... S obzirom na igrački kadar, da. Da, veliki broj reprezentativaca koji se potvrdili kroz reprezentaciju svoju kvalitetu. Imaju kvalitetnog trenera, gospodina Ivana Božovića. I mislim da je to na kraju rezultat više nego zaslužen. Što se tiče kvalitete lige, mislim da su oni uz Salines daleko se izdvajaju od ostalih ekipa i po budžetu i kvalitetu igračkog kadra. Bili su daleko najbolji i ostatak lige to nije mogao pratiti. Imam dojam nekako s obzirom da je reprezentacija Bosne i Hercegovine stvorila plasma na Evropsko prvenstvo, da taj odnos prije svega Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine nekako je maćehinski, da futsal nema status koji zaslužuje. Pa tako je. Mislim da je sve podređeno nogometu. Nažalost, futsal je nekako u drugom planu. Šteta jer, pogotovo sada kada je reprezentacija napravila ovaj povijesni uspjeh, mislim da je ovo pravi trenutak da napravimo zaokret i da futsal dobije zasluženu pažnju, pa evo i od medija i od svih, i da promoviramo tu lijepu igru. Rekli smo već kada je u pitanju futsal reprezentacija Bosne i Hercegovine igraće na Evropskom prvenstvu 2022. godine. Pomažete naravno stručnom stožeru kojega predvodi izvornik Ivo Krezo. Radite video analize kako ste vi doživjeli sam ovaj uspjeh i kako funkcionira ta suradnja. Prije svega, to je jedan veliki rezultat za reprezentaciju, stvarno mislim i za državu, s obzirom dolazimo iz jedne male države gdje, kao što smo rekli, ne ulaže se toliko u futsal, nije u nekom prvom planu. Stoga je to jedan veliki rezultat kad uzmemo u obzir da smo bili u skupini sa ekipom kao što je reprezentacija, kao što je Srbije, koja je top razina kada je u pitanju futsal, Rumunjska, koja ima 4 naturalizirana Brazilca koje plaćaju velikim iznosima i tu je stvarno velik uspjeh. I Sjeverna Makedonija je vrlo nezgodna ekipa. No, znali smo da tu imamo svoje šanse, pošto je to neka balkanska skupina. Znali smo da imamo šanse protiv Srbije više, jer se dobri građani međusobno poznaju. Ja sam evo ove godine dobio tu čast i zadovoljstvo da budem dio stručnog stožera, na način kao vanjski suradnik, gdje sam pomagao izborniku futsal reprezentacije Ivi Krezi. Suradnja je stvarno vrhunska. To je nešto novo, do sada nismo imali reprezentacije. Kako su igrači sami prihvatili te video analize? To je za njih isto nešto novo. Nešto novo i ono što mi je drago da sam dobio sve pozitivne komentare. Uvijek sam onako s napetošću iščekivao kako će kad prođe analiza, kako će reagirati. Bili su stvarno prezadovoljni i to me nekako tjeralo i na daljnji rad da možda to još bude i bolje i bolje. Evo i na kraju mislim da i u budućnosti očekujem da ćemo nastaviti suradnju i
drago mi da sam bio dio ovog povijesnog rezultata. Kako su možda tvoje očekivanja od Europskog prvenstva koje je za godinu dana 2022. godine? Koliko može uopće ova reprezentacija Bosne i Hercegovine? Pa, sve ovisi naravno o ždrijevu. Može se desiti da vas iz prvog potreda vas zapadne, na primjer, Španjolska, pa da u drugoj skupini imate iz druge jakosne Portugal, pa da ste vi u trećoj. Mi smo trenutno u trećoj jakosnoj, šteta je na kraju poraza protiv Srbije, jer smo možda mogli biti u drugoj jakosnoj skupini. Tako da, mnogo toga ovisi o ždrijebu. Što se tiče talenta, mi sigurno imamo talenta, ali problem je, kao i u cijeloj regiji, po mene najveći fizička sprema, odnosno nesprema naših igrača. Uzet ću primjer reprezentacije Finske. Možda vam ovako nije najelitnija reprezentacija. Trenira je Miće Martić, tako je, poznato futsal ime. I tu se vidi razlika u fizičkoj spremi. Naprimjer, ko je gledao kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, igrali su protiv reprezentacije Srbije i se vidjelo koliko je Srbija kvalitetnija talentom, ali koliko su fizički inferiorni u odnosu na reprezentaciju Finske. Znači, moramo poraditi na tome dijelu i mislim da onda imamo puno veće šanse. Ponavljam, najveći ćemo ovisiti o ždrijevu. Spominjemo tu fizičku spremu. Koliko u biti utječe na tu fizičku spremu činjenica da prvenstvo u Premier ligi dosta kratko traje. Starta nekad sredinom 10. mjeseca, završilo je već 5.5. utakmicom finala kupa. Pa, mislim, evo, kao što ste rekli, da to nema nikakvog smisla. Prevelika je pauza. Gotovo da se igrači već samo zaborave, ne zna se ko igra gdje. Jer 5 mjeseci pauza je nešto previše. Iako igrači igraju neke turnire, ali jedno su turniri ljetni, a jedno je nešto ozbiljno. Pucali sada postao stvarno ozbiljan. Ekspanzija je velika u svijetu i mi moramo, ako želimo pratiti rezultate nekih vrhunskih reprezentacija, moramo pojačati rad i raditi na nekim stvarima, pa tako i u organizaciji. Otišao si bio jednim dijelom u Njemačkoj, igrao si tamo nogomet, upoznat si sa futsalom u Njemačkoj koji je nekako u ekspanziji. Vjeruješ da će kroz godine ta jedinstvena Bundesliga koja starta iduće sezone biti jedna od najkvalitetnijih u Europi? Pa dobro, sigurno da će im trebati vremena, s obzirom da u Njemačkoj je futsal stvarno u drugom planu. Vjerujte da je 8. ili 9. liga zanimljivija njima od futsala, on ne zna ni šta je to. Tako da malo se čude tome, ja bih dovoljno pogledati ekipe, najviše igraju igrači s naših područja i tamo su sigurno najbolji. Tako da, ali ovim planom koji oni imaju, sigurno poput Francuske, gdje žele ujediniti ligu, Bundesligu, gdje žele uložiti ogromna financijska sredstva, sigurno da će rezultati prije ili kasnije doći. Ja očekujem kroz 4-5 godina, sigurno da će Njemačka imati respektabilnu reprezentaciju. Do sada njihova reprezentacija bila amatirska. Spomenuo si igrače s ovih prostora koji već igraju u Njemačkoj, a hoće li s vremenom, kada bude još ta Bundesliga na većoj razini, još više igrača ići s ovih prostora, onda ćemo mi imati malo nekvalitetniju Premier ligu. Tako je, možda i malo više nekvalitetniju ligu, s obzirom, evo, imamo primjer Hrvatske koja je prije 2 godine imala kvalitetu na možda top 5 u Europi sigurno. A sada je već to splasnuli igrač su otišli u Italiju. Nestalo je financijskih sredstava prije svega, ne? Financije se danas ipak kroje sve ekonomija, tako da bojim se u slučaju da Njemačka liga se pokrene u malo ozbiljnijem tonu, da će veliki broj naših igrača napustiti. Evo, imamo primjer iz Mostara, znam sigurno 10 igrača koji igraju gore. Naravno, usto dobiju posao i nažalost. To je neka budućnost, nažalost. Nažalost, to je tako, ali mi se moramo pomiriti s ovim kako je raditi, pokušati zadržati mlade. Vidjet ćemo. Još malo detaljnije o tvom boravku u Njemačkoj. Kako je to sve izgledalo iz tvoje perspektive? Pa jedna nova, veliko iskustvo sigurno. Novi jezik, nova kultura, drugi mentalitet ljudi. Malo na početku to sve malo i čudno, neshvatljivo. Neke stvari su njima nezamislive koje su kod nas. Pa ovako kad pričamo, evo na primjer, o stadionima, terenima, dvoranama, kad im opišete kako je kod nas, njima je to, ljudi se čude da je to moguće da tako neko. I oni su navikli da imaju sve. Imaju samo znači da treniraju i samo su tome posvećeni, dok onda znate da moramo misliti o svemu. Ostao nekih stvari koje u stvari ne bi trebali, ali eto tako je. Kada spominješ te uvjete za rad, kako su inače uvjeti u malovodnom klubu Seljak Livno, imamo tu gradsku dvoranu? Tako, mislim da je tu stvarno imamo vrhunske uvjete, zato i je žal velika što imamo u stvari sve. Mislim da imamo vrhunske uvjete, dvorana je odlična, još je renovirana, imamo novi parket, slačionice su uređene, sve znači imamo vrhunski, mnogo termina, što je isto mnogi klubovi muku muče sa terminima. Znam, evo, pričam s kolegama, neki ne mogu dobiti dvoranu ili imaju nekim satnicama kasnim ili jutarnjim, tako da evo, mi s tim stvarno nemamo nekakvih problema i želim se hvaliti gradu koji nam uvijek stoji na raspolaganju na čelu sa gospodinom Darkom Čundićem, našim gradonačelnikom. Iz svega navedenog jasno je da si veliki futsal zaljubljenik, radiš li naravno na svom usavršavanju kada je u pitanju edukacije?
Naravno, evo, trenutno sam polaznik, znači, edukacije, odnosno za licencu trenersku. U petak imam taj završni ispit, tako Bog da položit ću i tada bi trebao steći nacionalnu C futsal licencu. Nakon toga imam u planu upisati i B, što će biti najviša moguća. Od ove godine startamo s tim, tako da evo, imam u planu i neke odlaske u inozemstvo gdje bi dodatno svoje znanje usavršio. Koliko bit ima kvalitetnih trenera kada je u pitanju futsal u Bosni i Hercegovini? Ima li ti ljudi od kojih se može ipak nešto više naučiti? Pa ima, evo, sigurno, evo, izbornik, meni imam jako dobre mentore u klubu, tu imam sreću. Izbornik futsala reprezentacije je moj mentor, skupa radimo. Tako je Ante Srbne koji je po mene najperspektivniji trener mladi u BiH. Tako da tu imam sreću. Imamo naravno evo, Predraga Rajića i Ivana Božovića, možda nam oni mogu biti veliki primjer. Svakako i Nijaz Mulahmetović je vrhunski stručnjak, bio vrhunski igrač. No sigurno da nam fali još te edukacije, sigurno da fali nekada da neka zvučna imena dođu na edukacije kako bi se upoznali s načinom rada koji do sada nama bio nepoznat. Mario, kada je u pitanju juniorska ekipa Malogutna kluba Seljak, kakvi su planovi za budućnost? Pa evo, ne znam, nadam se da će se to sve očuvati, da ćemo dogodne dobiti šansu da branimo naslov prvaka. S obzirom trenutno po propozicijama mi bi trebali ostati bez toga prava. Da. Jer igraju samo premijer ligaške ekipe, što po meni također nema smisla. Evo, uzet ću opet primjer Hrvatske, pošto nam je susjedna tu država. Prvak je Aurelija iz Vinkovaca, znači ljudi nikada nisu igrali prvu ligu, možda su igrali nekada davno, drugoligaška ekipa. Mislim i vjerujem i nadam se da će nam savez nagraditi našu momča koja je jedina neporažena, da ćemo dogodne moći braniti naslov prvaka. Mi ćemo sigurno biti spremni i spremat se, nadamo se nekom pozitivnom odgovoru i da ćemo sljedeće godine braniti naslov prvaka. Mario, hvala ti na razgovoru za program Radio Televizije Herce Bosne, želim ti puno uspjeha. Hvala vama na pozivu, čast i zadovoljstvo mi je bilo. Ostajemo i dalje kod futsala. Posjetili smo Malog Menti kluba Futsal Ljubuški. U Hercegovini vlada veliko zanimanje za futsal. Dječaci svih uzrasta treniraju u nadi kako će jednog dana zaigrati na velikoj sceni. Ljubuški se može pohvaliti malonogometnim klubom Futsal Ljubuški, koji je u kratko vrijeme postao prepoznatljiv po kvalitetnom i studioznom radu. Klub Futsal Ljubuški postoji od 2013. godine. Trenutno u klubu imamo oko 130 dječaka raspoređenih u 6 uzrasnih kategorija. Cilj kluba je stvaranje malonogometnih igrača. Nadamo se nekad u budućnosti da ćemo imati prvi tim koji će biti respektabilna momčad u Premier ligi ili tim drugim ligama. Jesu li vi dječaci koji treniraju u futsal klubu Ljubuški već igrali neke utakmice sa ekipama iz susjedstva? Da, naravno. Od kad smo počeli, mi već krenuli smo po turnirima i ligama. Igramo dvije lige u Mostaru, futsal BH Telekom ligu i razvojna liga za mališane. Možemo se pohvaliti da smo 3 puta bili prvaci futsal lige u Mostaru i jednom vice prvaci federacije futsal lige. Sjajnim igrama u kvalifikacijama reprezentacije Bosne i Hercegovine i Hrvatske izborile su nastup na Europskom futsal prvenstvu 2022. godine. Dodatni je to motiv za mlade igrače da nastave trenirati ovaj sve popularniji sport. Pa u zadnje vrijeme futsal je postao jako atraktivan, posebno u Hercegovini. Hercegovina je nepresušan izvor futsal igrača. Sjetimo se samo igrača prije Karake koji su bili jedni od najboljih na Balkanu. Za našu djecu to je put neki kojem trebaju težiti. Kada je u pitanju vaša ekipa, znamo da ste posudili 3 igrača za malonogometni klub Grotnjo koji su nastupali u juniorskoj premier ligi Bosne i Hercegovine. Da, imamo neku suradnju, neki vid suradnje sa malonogometnim klubom Grotnjo. Naši igrači stvarno u tim kategorijama već duži niz godina treniraju, pa su već iskali su se kao vrsni, ja mu reći tako, onaj malonogometaši. Pa Ivan Sušac je me zvao da li mogu mu posuditi kojeg igrača. Meni je to bila odlična prilika da prezentiram svoj klub i rad i stvarno je bilo lijepo. Ja sam Ivan Mihalić. Koliko dugo treniraš? Dugo treniram, 5 godina. Šta ti je nekako najljepši u ovom sportu? Puno smo na turnira osvojili. Ja sam Dario Palović, 2004. godište. Futsal treniramo 2018. godine.
počeo sam trenirati zato što mi je se svidjela igra nogometa i trenerov stav. I imali smo svi smo bili jednaki, nije bilo iznimki između ikoga. Ako je nogometa mi se sviđa uvijek što sam volio igrati kao manji, uvijek sam volio igrati. Sad golman, odlučio se za golmana, zato bio sam malo deblji pa kao golman sam počeo. Jesi li imao već neke utakmice koje su ostale nekako u najljepšem sjećanju? Da, imali smo dosta mnogobrojnih utakmica, osvojili smo također mnogo turnira, bili smo dva put prvaci lige od kad ja treniram. Utakmica koja mi je ostala u sjećanju je bila protiv Starog Grada 9-3 kad smo i dobili Mostaru. Zovem se Ivan Munarović, treniram oko 7 godina i općenito volim nogomet pa sam se upisao, a i moj stari brat je trenirao pa povuklo na njega. Je Srbeć igrao neke utakmice koje su ti ipak ostale u posebnom sjećanju? Sve utakmice su bile bitne, naravno desi se nekada izgubimo, ali to je nogomet, zato ga volim. A neke pobjede koje bi izdvojio? Pa većinom pobjede na turnirima i osvojeno prvo mjesto. Zbog pandemije koronavirusa, futsal scena u Hercegovini proteklog ljeta ostala je bez mnogobrojnih turnira. Nadamo se kako će ovoga ljeta situacija biti kudikamo bolja i da ćemo uživati u majstorijama najboljih malonogometaša iz cijele regije. Podsjetnik, kako i dalje možete sudjelovati u nagradnoj igri i tako osvojiti dres malonogometnog kluba Seljak iz Livna. To je taj dres kojega možete osvojiti u našoj nagradnoj igri. A nagradno pitanje je koje mjesto su osvojili juniori malonogometnog kluba Seljak u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Ili to pod A prvo mjesto, pod B drugo ili pod C treće mjesto. Odbojkašice Bosne i Hercegovine ostvarile su povijesni uspjeh. BH odbojkašice igraće na Evropskom prvenstvu koji će biti održan ove godine u Srbiji, Hrvatskoj, Bugarskoj i Rumunjskoj. Ovaj je sjajan rezultat, dodatni je motiv za mlade odbojkašice iz odbojkaškog kluba Libero Ljubuški. Odbojkaški klub Libero Ljubuški osnovan je 2017. godine. Pod okriljem velikog entuzijazma jedne kineziologinje Ivane Paradžik i zajedno sa mnom još par cura koje su se kao djevojke zaljubile u taj sport, počele smo raditi s djecom. U početku, kao i sve kad krenete raditi, bilo je poteškoća, ali smo zajedno sa ljudima koji su nam konstantno pomagali, ljudi koji su prepoznali našu viziju tog sporta. Uspjeli smo evo, danas imati preko 70 curica u klubu različitih dobnih uzrasta. Onako laički možemo reći da je najstarija djevojčica ima oko 15 godina, a dijelimo ih u tri skupine. L3 to su najmlađi, oni su recimo 2011. mlađe, L2 2009. i 10. i L1 to je taj najstariji dobni uzrast 2008. 7. i nešto starijih 2006. i mali, nešto sitno. Postali možda neka natjecanja za ovu uzrasnu kategoriju, tu prije svega mislim na ovu najstariju kategoriju. Najstarija kategorija se natjecala dva puta u Ligi mladih, međutim evo cijela ova situacija s koronom nas je natjerala da se nekako angažiramo i kroz dorane i kroz igranje sa prijateljima, klubovima. Evo recimo ovaj vikend idemo u Sok Mostar, tako da smo trenutno samo na toj liniji nekog odigravanja, nažalost, ali inače evo igramo mini malu odbojku. To je zapravo sustav koji je osmislio kolega iz Gruda i fantastičan je. Recimo Slovenci i Hrvati to igraju non stop, imaju svoja državna prvenstva. Mi se nadamo da ćemo i mi doći na tu razinu, ali djeca svakako uživaju. Dakle, imamo tu ligu mladih i mini malu odbojku. Tako da smo, evo, možemo reći da imamo cijeli sustav natjecanja za svaku dobnu skupinu koju imamo u klubu. U klubu ističu kako njihov temeljni cilj nije ostvarivanje vrhunskih rezultata, nego razvijanje zdravih sportskih navika kod djece. To je nekako nit vodilja koja je nas vodila i mislim da djeca to vrlo dobro prepoznaju. Mislim da su prepoznali našu energiju koja je usmjerena na čistu ljubav prema djeci, empatiju prema svakom djetetu, neovisno o tome koliko može nama pružiti kao trenerima. Naravno da bi bilo idealno da svako dijete može izvesti svaku motoričku vježbu koju mi zadamo i da bi bilo idealno da svako dijete razumije pokrete u odbojci. Međutim, to je realno gledajući nemoguće, tako da
sa tom empatijom želimo pružiti djeci da se nauče razviti u tom svijetu sporta i da poznaju sve ono što sport nudi i naučiti nešto novo. Ja sam Marta Manić, treniram odbojku 3 godine. Najdraže mi je u ovom sportu jer se družimo s prijateljima i igramo razne vrste igre. Tvoj brat je također sportar, to je Matej Mandić, sjajni vratar ekipe Zviđača koji nastupa i za reprezentaciju Hrvatske. Vjerujem da si ponosna na njega. Da, jesam jako ponosna. Najljepše mi je kod odbojke igrati zato što imam puno prijatelja ovdje i preskakati vijaču. Koliko dugo treniraš odbojku? Treniram 2,5 godine. Ja sam Marija Rašić, odbojku treniram oko 2 godine. A najdraže mi je kad igramo i kad nam trenerice zadaju neke zabavne vježbe, kad igramo svi skupa neke igre za zagrijavanje. I koji ti je najdraži potez? Lelujevi servis. Ja sam Matija Vukšić, imam 16 godina, uskoro 17, treniram već 3,5 godine u ovom klubu. Od malena me jako zanimala odbojka i kad sam otkrila da se ovaj klub otvori, odmah sam se prijavila i kako mi je trenerica rekla, odmah sam je zavolila za jako malo vremena. Jesi li već imala neke utakmice? Na kojoj poziciji igraš u ekipu? Pa evo igram korektora, u zadnje vrijeme zbog trenutne situacije ima manje utakmica, prije je bilo, ali trebamo biti zahvalni što imamo treninga jer mnogi klubovi to si u ovo vrijeme ne mogu baš priuštiti. Ja se zovem Mateja Sušac, imam 12 godina, upisala sam se ovaj klub sa 8 godina zato što me jako zanimala odbojka i htjela sam pohađati neku fizičku aktivnost koja bi mi bila pogodna. Sam već igrala neke utakmice, igraš na nekoj poziciji u ekipi? Igrala sam na utakmicama, ali nismo još krenuli ga sustave, ali inače sam primač pucač. Ja sam Lana Lončarić, imam 14 godina, odbojku treniram već 4. godinu. Od malena je, volim, gledam. Od malena tako s rodicom sam igrala, tako da sam pozicija libero i tako. Jeste li već igrala neke utakmice, su bili neki rezultati, s kim si igrala? Igrala sam sa Mostarom, Širokim, Tomislavgradom, već na kampu sam stekla prijateljstvo i baš je divno bilo. Odbojka je sve popularni sport među djevojčicama u Hercegovini, a odbojkaška priča iz Ljubuškog jasno nam pokazuje kako ovaj sport ima lijepu budućnost. Ženski nogometni klub Široki Brijeg na korak je do povratka u Premier Ligu. Posljednja prepreka na tom putu je ekipa Libera iz Gorašta. Ženski nogometni klub Široki Brijeg u finalu doigravanja za plasman u Premier Ligu sastaje se s ekipom Libera iz Goražda. Došli smo do finala, do te finalne utakmice, spremamo se svakodnevno na treninzima. Gledali smo protivnika, nekoliko puta smo igrali protiv njih. Evo, što se tiče omjera, imamo sve pozitivne rezultate na našoj strani, statističke neke pokazatelje. Međutim, to je finale uvijek nezgodno i ako se igraju dvije utakmice, pokušat ćemo u prvoj utakmici, ako i kako mognemo riješiti pitanje pobjednika, jer igramo prvu utakmicu kući pa onda smo u gostima. U polufinalu doigravanja Širokobriježanke su s 4-0 bile bolje od Sane i Sanskog Mosta, dok je ekipa Libera na gostovanju s 3-2 porazila Slobodu iz Tuzle. Pa nije me iznenadilo, obzirom da znam kako je Libero tvrda i opasna momčad ekipa u pojedinim segmentima igre. Iako Slobodu nisam znao u zadnje vrijeme, mislim igrali nekad u prošlosti s njima, ali to je bila sasvim druga ekipa. Davao sam podjednake šanse za Slobodu više što ih ne poznajem toliko, a znam da imaju par dobrih igračica, a za Libero, zato što znam isto njihov mentalitet, njihove navike, dugogodišnju želju da se dočepaju u Premier Lige. Ove sezone Široki Brijeg i Libero odigrali su dvije međusobne utakmice. Prvi susret odigran je u Širokom Brijegu i završen rezultatom 1-1, dok je u Goraždu bilo 1-0 za gostujuću ekipu. Razlikovat će se u nekim segmentima igre sigurno zato što je to finalna utakmica, pa samim tim psihološki moment je drugačiji. Znači malo ćete sigurno igrati opreznije jer je to sasvim normalno obzirom da je finale u pitanju, veći oprez. Ali i na našoj strani je ta prednost što smo već imali nekog iskustva igranju tih utakmica za Premier Ligu, već smo jedno uspjeli u tome.
nekoliko sezona smo bili drugi, pa znamo kakav i taj osjećaj. Tako da mislim da bi se mogli pripremiti na najbolji mogući način. S curama sam već razgovarao, evo trenizi su tu, pripremamo se i može se reći psihofizički za tu utakmicu i ja se nadam da ćemo imati malo i sreće, evo, i hrabrosti i svega, da se u toj utakmici, odnosno u tom, u te dvije utakmice domognemo tog prvog mjesta. Kakvo je stanje u ekipi? Hoće li sve igračice biti spremne za utakmice? Pa evo, Bogu hvala, nemamo nekakvih povreda. Sad za sad imamo još jedan dana priprema, žuti kartona. Isto nemamo dok njihova jedna golmanica ima, tako da je za njih to hendikep. Treći žuti je dobila. Ne mogu računati na nju, ali evo, ja se okrenu opet naravno svojoj ekipi. Svi su zdravi, željni. Čini mi se da je atmosfera kako treba, tako da mislim da neće biti do nas. Nadate se plasmanu u Premijer ligu Bosne i Hercegovine, koliko se natjecanje u prvoj ligi federacije razlikuje po kvaliteti od onoga u Premijer ligi? Pa moram reći, nažalost, da je malo velika razlika, prevelika razlika u odnosu na ono što nas čeka u Premijer ligi ako se plasiramo. Evo, imali smo iskustva jednu godinu, trebalo nam je malo vremena da se uopće prilagodimo na ta nova pravila. Imate i tu kadetsku ekipu koju morate isto na neki način organizirati, koja do sad nije imala natjecanja, onda imate malo veću razliku u broju godina igračica koje mogu sudjelovati u Premijer ligi i u prvoj ligi. Eto, kaže, mala je prednost što smo već igrali, pa imamo neka iskustva, ali igrački i u nekim drugim segmentima je sigurno na jednoj malo nižoj razini. I mislim da bi dobro bilo da savez imalo o tom više vode računa kako bi se smanjila razlika, sigurno bi ženski nogomet onda dobio na više na kvaliteti što se toga tiče. Profesor Ivan Kvesić, koji je praktički u začetku osnivanja ženskog nogometnog kluba i u suradnji sa cijelim nogometnim klubom Široki Brijeg, oni su osnovali ženski nogometni klub i ono, ja kako sam tu radio u području Hercegovine, znači od Širokog do Zrinskog, mi smo i prijatelji, i suradnici, radili smo skupa na fakultetu. Onda on mene zamoli ovako kad ja dođem da malo unesem neke novine i tako. Pa ona malo ove nogometašice koja ima stvarno talenta velikog, to je jedan nešto nevjerojatno što sam vidio ovdje, da su u nekom smislu žene talentiranije nego nigdje muškarci. Tako da ono, jedno zanimljivo iskustvo, a njima je zaista nešto posebno. Jel? Vidim da rade, da su odmah motivacija puno veća i tako. Radite, odnosno vaš posljednji angažman bio je u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, ekipa Al-Wahda. Da, u omladinskom pogonu Al-Wahda da sam bio kao supervisor, kondicijski trener koji je praktički za cijeli omladinski pogon, znači tu ima dosta ekipa, ali ono, već sam 3 godine dolje, tako da dobro to funkcionira, zadovoljan sam ja, zadovoljni su oni. Vidjet ćemo sad dalje kako ide ova sezona, malo teža bila zbog ove pandemije, nismo imali natjecanje, samo trenizi, ali Bogu hvala, sve je završilo kako. Koliko se nogometa na tim prostorima razlikuje od ovoga ovdje u Hercegovini, radili ste u Širokom Brijegu, radili ste u Zrinskom? Da, pa razlikuje se prije svega, recimo ovdje kvaliteta ovih lokalaca je veća nego dolje, ali oni mogu dovesti strance bolje. Znači oni kad dovedu stranca, to je Brazilac, poprilično skupi igrači, čak možda neke i mi znamo, igrali su nekim svjetskim klubovima kao što je Negredo, kao što je Kajo koji igra u Benfici i tako dalje. A to u Bosni i Hercegovini jednostavno nemoguće zbog njega. Oni imaju, znači, novčana sredstva puno veća i uvjeti za trening su puno, puno bolji. Puno bolji i treneri su stranci, znači to su većinom provjerena trenerska imena. Pa imao nekih Hrvata koji su bili dole, kao što je Zoran Mamić, bio je Leko, Ivan Leko, i sad je u zadnje vrijeme bio Kruno Jurčić u Naseru Dubaju i tako. Inače, treneri s ovih područja su za njih ono, jako cijenjeni dole. Kakav je vaš sljedeći plan? Ostajete u Al-Wahdi ili idete dalje, možda u neki novi angažman? Pa imam neku opciju sada za omansku reprezentaciju U23 Olympic Team, gdje je moj prijatelj Dario Bašić, koji je bio izbornik u 17. reprezentacije Hrvatske, on je već dole jednu godinu, pa ćemo vidjeti šta će biti od toga. Ako ne, možda se vratim opet u Abu Dhabi ili neke. To je godina za godinom, uglavnom je da ide i dobro je, hvala Bogu. Idućeg vikenda u Širokom Brijegu se igra prva utakmica finala do igravanja za plasman u Premijer ligu. Uzvrat je na programu tjedan dana kasnije u Goraždu. Stigli smo do kraja nagradne igre u kojoj dijelimo dres malog nogometnog kluba Seljak iz Livna. Točan odgovor na naše nagradne pitanje koje je glasilo koje mjesto su osvojili juniori malog nogometnog kluba Seljak iz Livna u Premijer ligi je pod A, prvo mjesto.
Na kraju emisije dozvaćemo sretnog dobitnika. Organizaciji udruge dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Županije Središnja Bosna u Vitezu je održana utrka pod nazivom Vitez trči za svjetski dan bubrega. U trci pod nazivom Vitez trči za svjetski dan bubrega i ove godine priključio se znatan broj sudionika. Cilj je ukazati na važnost tjelesne aktivnosti u prevenciji bolesti bubrega, od koje u svijetu boluju milijuni ljudi, a svaka deseta osoba je potencijalni bubrežni bolesnik. Statistika nije bolja ni u našoj zemlji. Oko 3000 osoba je na dijalizi, a transplantacija nema. Cilj ove utrke je u stvari prevencija bolesti, prevencija svih bolesti, posebno bubrežne bolesti, jer tjelesna aktivnost je zaista najvažnija kad je u pitanju prevencija uz prehranu i neke druge stvari. Svjetski dan bubrega se obilježava drugog četvrtka u mjesecu ožujku. Zbog epidemioloških mjera i pogoršane situacije vezano za pandemiju koronavirusa, planirane aktivnosti udruge dijaliziranih i transplantiranih bolesnika Federacije BiH su prolongirane, pa tako i ova u Vitezu. Oko 100 sudionika trčalo ili prohodalo stazom dugačkom 5 km, koje je start i cilj bio gradski trg u Vitezu. Cilj nam je da trči što više rekreativaca. Naravno da su dobro došli i profesionalni trkači, ali nam je važno da izvučemo mlade ljude, pa i one malo starije, da se rekreativno bave trčanjem. Ako ništa, da prošetaju stazu, jer mi smo za današnju utrku ostavili 60 minuta. Dakle, malo bržim hodom se to može prohodati. Utrku su svojim sudjelovanjem podržali rekreativci, bubrežni bolesnici, transplantirani, ali i donori. Prije 14 godina sam ja bio donor bubrega, tad sam imao 29 godina i aktivno sam se bavio sportom. To vrijeme igrao sam nogomet, ne mogu reći profesionalno, ali poluprofesionalno. Evo, drago mi je da nakon 14 godina zaista, znači, sa jednim bubregom živim jedan sasvim normalan život. Dalje se isto bavim sportom, rekreativno, normalna stvar, već su i godine došle tu. Evo, drago mi je danas što sam u svom gradu na ovom maratonu. Ja sam transplantirana prije, evo sad će nekih 10 godina. Moj donor je moj otac, kojim ovog put pozdravljam. Dakle, ja sam jedna od tih sretnica koja nije išla na dijalizu, nego su odmah čim su vidjeli da su bubrezi izgubili svoju funkciju, to jest kad je bila smanjena funkcija bubrega, odlučili su da uradimo transplantaciju sa živog donora. Hvala Bogu, pa sam imala donora, znači mog oca, i tako da sam transplantirana 7.6.2011. u KB Merkur u Zagrebu. Pa ja već jedno izvjesno vrijeme podržavam donorsku mrežu Bosne i Hercegovine i sarađujem sa ljudima iz udruženja transplantiranih pacijenata Federacije Bosne i Hercegovine, i već duže od 10 godina pratimo njihov rad, upoznata sam s njihovim problemima i evo, nekako to me motivisalo da podržim udruženje i da budem danas ovdje i da učestvujem na neki način, onako kako ja to mogu, u podizanju svijesti o prevenciji bubrežnih bolesti, o značaju naše društvene podrške ljudima koji se bore s tim teškim problemima, o značaju donorstva kao jednog vida podrške. I evo, zato sam danas tu. Podržavam rad ove udruge i pratim ovog udruženja, pratim njihov rad. Ovo je jedan vid moje nekakve podrške i pomoći ovoj manifestaciji. Najbrži je bio Nikola Čujić iz Viteza, koji je stazu pretrčao za 17,5 minuta. Na ovoj stazi prvi put tu u svom gradu i staza lijepa, s obzirom samo je vrijeme malo sparno i vjetra je bilo, pa, ali sve u svemu okej. Okay. Drugi je bio Dario Lovrinović, a treći Filip Bilić. Utka je bila fenomenalna, stvarno atmosfera je sjajna. Hvala svim organizatorima, ljudima i volonterima koji su danas bili tu prisutni, koji su mogućili da se održi ova utrka i da se podiže svijest o raznim bolestima. Također je bitno da preveniramo te bolesti, a pogotovo kao što su bubrežne bolesti o kojima je tema ove utrke. Pa ne znam, pripremio sam se za utrku onako rekreativno, nisam isto posebno imao neki cilj danas, ali to sve u svemu redu je, zadovoljan sam. Utisci ekstra, staza ekstra, svaka čast organizatorima. Bilo je par dijelova malo uzbrdo, tu smo se malo umorili, ali uglavnom dobro je. U ženskoj konkurenciji najbolje su bile Marijana Miličević, Erika Grabovac i Danijela Begić. Zahvaljujući sponzorima, viteškim gospodarstvenicima, za najbolju muškoj i ženskoj konkurenciji osigurane su prigodne nagrade.
Vrijeme je da izvučemo dobitnika nagradne igre u kojoj dijelimo dres malog nogometnog kluba Seljak iz Livna. Malo ćemo promiješati da vidimo tko će dobiti dres. To je Danijela Lovrić. Sad ćemo malo pričekajte da to malo uspijemo odlijepiti. Danijela Lovrić je dobitnica dresa malog kluba Seljak iz Livna. Čestitamo Danijeli. Ona nagradu može preuzeti u prostorijama radio televizije Herceg Bosne koje se nalaze u sklopu Hrvatskog doma Hercega Stjepana Kosače sutra od 10 sati. Nogometaši Ljubuškog pobjedom nad ekipom Stoca i teoretski su osigurali naslov prvaka druge lige federacije Skupina Jug. Tri kola prije kraja sezone nogometaši Ljubuškog osigurali su naslov prvaka u drugoj ligi federacije Skupina Jug. Ljubušac su u 23. kolu sa 6-0 pobjedili ekipu Stoca. Marko Čuljak već u 8. minuti donosi prednost ekipi Ljubuškog. 4 minute kasnije Nikola Granić je povisio na 2-0. U 21. minuti Marko Čuljak postiže svoj drugi, a treći gol za Ljubuški. Na otvaranju nastavka utakmice Gabriel Puljić se upisao u listu strijelaca. Vinko Lauc je pogodio u 51. minuti, a konačan rezultat Ljubuški Stolac 6:0 postavio je Luka Bencun golom u 66. minuti. Mi razumijemo i Stolac ima svojih određenih problema i nama to dolazi u jednom, kako bi rekao, psihomotornom rasterećenju i u momentu gdje mi možemo dati svoj maksimum, tako da smo mi uspjeli kroz utakmicu provući još neke igrače koji su rekovalescenti, uspjeli smo provući igrače kojima trebaju koju minutu više, tako da smo više nego zadovoljni onim što je se dogodilo danas. Odigrali smo jednu mirnu, finu utakmicu na zadovoljstvo svih aktera koji su malobrojni mogli pogledati utakmicu, na zadovoljstvo nas u klubu. Prije svega ja bih čestitao ekipi Ljubuškog na današnjoj pobjedi i čestitao bih na osvajanju prvog mjesta u ovoj drugoj ligi Jug. I nažalost, ovoj ekipi će biti uskraćeno da igra ovo doigravanje za prvu ligu, gdje su sigurno ova ekipa Ljubuškog to zaslužila. A što se tiče nas, mi smo danas došli s malo i problema, nedostajalo nam je 3-4 igrača, pa ste vidjeli da i golmana smo morali koristiti kao igrača, pa smo i tu imali malo hendikep i svjesno ovu polusezonu smo ušli u podmlađivanje ekipe, tako da bi, ja se nadam, naredne sezone imali malo bolji kostur, jer danas je ovdje igralo i nekoliko kadeta, nekoliko juniora, dva smo igrača imali preko 20 godina. U idućem kolu Ljubuški gostuje kod Troglava, a Stolac je domaćin ekipi Gruda. Ovim prilogom završili smo još jedno izdanje sportskog magazina Sprint. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Budite i dalje uz program radio televizije Herceg Bosne.